Predstava stilske vježbe u koncertnoj dvorani Vatroslav Lisinski proslavila je 44. godinu izvođenja. Glumački veterani Pero Kvrgić i Lela Margetić još se nisu umorili pričajući o zbivanjima u tramvaju broj 11. I svaki puta kad igramo predstavu, igram ju kao da je zadnji puta, igram ju kao da je svečano što je. Mnogi se slažu da je predstava ono što jest, upravo zbog dvoje fantastičnih glumaca. Zbog Pere sigurno, znate. Sad jasno, ja sam se jako trudila da mu budem stalno uz bok. I kako je to silan niz godina, sad mogu reći da sam zadnjih 15 godina dobra. Ali onih prvih 20 godina nisam baš bila. To je terapija za ovaj godine, za starosti. Čovjek se liječi smijehom i druge i sebe. Pero Kvrgić i Mija Oremović prvu su predstavu odigrali 19. siječnja 1968. godine u Zagrebačkom teatru ITD. Nakon dvije godine Miju je zamijenila Lela Margetić. Da se predstava nije izlizala, smatra i publika. Jako puno puta. Nisam ni prestao se smijati. Ali ovo na kraju bilo dirljivo. Odlična je bila predstava. Svaka čast glumcima na toj dugovječnosti. Stvarno presavršeno. Titulu najdugovječnije predstave na svijetu s istom glumačkom postavom potvrdila je i Guinnessova knjiga rekorda.